Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici petkom. S nama večeras uživo u studiju 4 Osječke televizije je Dragutin Lesar, predsjednik Hrvatskih laburista, stranke rada, stranke koja, usuđujem se reći, jedina ima stalni rast popularnosti u Hrvatskoj. Gospodine Lesar, dobra vam večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Bujicu večeras otvaramo sa, kako su je neki nazvali, majkom svih afera, sa aferom pomoćnik. Premijer Milanović jučer je najavio da će kontroverzni pomoćnik u Ministarstvu financija, Branko Šegon, morati otići, a Bujica je razgovarala sa novinarom koji je tu aferu i razotkrio, sa kolegom Ilkom Čimićem iz progonjenog portala Index.hr. Vlada Zorana Milanovića tone sve dublje i dublje, a njegov mandat obilježio cijeli niz vrlo neugodnih afera. Sjetimo se samo slučaja Jakovina, Zlatar Violić, Antešić, Merzel Lovrić, Sabo Radman. Iz SDP-ove vlade otišao je Zlatko Komadina. Slijedila ga je Mirela Holi. Stolica se sada ljulja i Siniši Hajdaš Dončiću. A majka svih afera svakako je slučaj Šegon, koja je ozbiljno ugrozila reputaciju Milanovićevog najpopularnijeg ministra Slavka Linića. Pa nije čudo da je Slavko Linić uzeo Šegona. I jer kada znamo da svi pomoćnici i zamjenici ministara u vladi, pa i sami ministri, prolaze određenu sigurnosnu provjeru. Nemoguće je da je sigurnosna provjera nije utvrdila da se nad Šegonom provode izvidi od 2009. i da postoji problem njegove imovine, da postoji problem sa njegovim tvrtkama od koje su gotovo sve u financijskim problemima. Jedna od tako tvrtki koja je vezana za njega je Sun Corporation, koja je bila sad nedavno, sve do prije koji dan u blokadi i gotovo da je dosegla uvjete za predstečajnu ili stečajnu nagodbu koju je rješavao sam Šegon. Upravo je novinar Indeksa Ilko Čimić razotkrio aferu pomoćnik zbog koje je premijer Milanović stjeran u kut jučer najavio smjenu Linićevog najpovjerljivijega suradnika. Prijavio sam cijeli slučaj povjerenstvu za utvrđivanje sukoba interesa 9. prosinca. Međutim, sve tamo negdje do iza nove godine nisam imao nikakvu informaciju, nisam imao odgovor što se s time događa. Branko Šegon pripada lijevom političko-tajkunskom miljeu, a zadnjih 20-ak godina prošao je munjevit put od jugoslavenskog milicionera do hrvatskog milionera. Isto tako smo došli do saznanja da je temeljne kaznene prijave iz 2009. se ispituje imovina Šegona. I u međuvremenu smo saznali i od državnog odvjetništva, znači da je upravo porezna uprava ta koja od 2011. pa sve do danas nije dostavila policiji podatke koji su od nje zatraženi kako bi se do kraja ispitala imovina Šegona, odnosno kako je on uopće došao do svoje imovine. Imovina Branka Šegona prema nekim procjenama vrijedi više od 10 milijuna dolara. A kada se u javnosti postavilo pitanje zbog čega takav bogataš radi za svega 14.000 kuna dužnosničke plaće, odgovor je stigao munjevitom brzinom. S pozicije pomoćnika pogoduje obiteljskim tvrtkama i sređuje sumnjive kredite teže i od 4 milijuna eura. Sam kredit HABOR-a vidjeli smo da on nije dobiven po uvjetima koji su uobičajeni, što je priznao i sama Hrvatska banka za obnovu i razvitak, te smo vidjeli da on svoje državne poslove jako dobro provodi poslove svoje i svoje tvrtke. Još uvijek nisam siguran da smo uspjeli popisati svu njegovu imovinu koja je na njega, njegovu suprugu i njegova dva sina. Osim što je kredit dobio na sumnjiv način, Branko Šegon HABOR-u duguje stotine tisuća kuna za kamate, a u svom hotelu u Vela Luci na Korčuli ne plaća čak niti RTV pristojbu. Dužan je više od 30.000 kuna, a plaća tek svaki četvrti TV prijemnik. U međuvremenu sam dodatno istraživao, te su isplivale još mnoge stvari vezane za Branka Šegona.
Osim afere Šegon, Ilko Čimić je, radeći na portalu Indeks, razotkrio i cijeli niz drugih mutnih slučajeva. O sumnjivim predstečajnim nagodbama napisao je više od 30 tekstova, a zbog Slobodne Dalmacije i EPH u izdanjima Ninoslava Pavića stekao je status državnog neprijatelja broj 1. I već duže vrijeme se bavim predstečajnim nagodbama, pogotovo onim sumnjivim, od tvrtke Cameo, pa do Tos Penkale i Europa Press Holdinga i predstečajne nagodbama brata dubrovačkog gradonačelnika, kada sad ne nabiram sve one koje sumnjive, i uvijek se pojavljivalo to ime Branka Šegona. Kulminacija afere Šegon dogodila se prije nekoliko dana kada je Linićev kontroverzni pomoćnik kao predsjednik savjetodavnog vijeća Ministarstva financija osobno odobrio produljenje roka za provođenje predstečajne nagodbe Pavićevom Europa Press Holdingu. SDP-ov omiljeni medijski mogul tako je dobio i dodatnih 30 dana za spašavanje posrnuloga carstva, a njegove ukupne obveze premašuju iznos od vrtoglavih 1.780.000.000 kuna, od čega pola milijarde otpada na banke, uključujući državni HBOR. Iako je premijer Zoran Milanović javno oprao ruke od Branka Šegona, teško da će isto moći učiniti i sa Ninoslavom Pavićem, s kojim je osobno dogovarao predstečajnu nagodbu u zagrebačkom restoranu Tač. Rekli bi neki keep on touch, međutim, to je, eto, neću se sad na to osvrtati, jer i onako premijer kaže da se bavim trač novinarstvom. Gospodine Lesar, nisam vas slučajno zvao u emisiju da komentirate upravo ovaj slučaj. Vi ste svojedobno prvi, čini mi se, inicirali sazivanje antikorupcijskog vijeća. Tada je to bila afera Hrvatska pošta. Međutim, od tada se dogodilo na desetke i stotine afera. Kako, eto, kao zastupnik koji se 24 sata praktički na dan bori protiv korupcije, gledate na aferu Šegon? Antikorupcijsko vijeće u Hrvatskom saboru nije imalo sjednicu već godinu i nešto dana. To je žalosna činjenica. Međuvremenu je bilo niz afera koja je hrvatsko političko scenu duboko, ja bih rekao, i gospodarsko potresalo. Drugo, dozvolite da se samo vratim malo na jučerašnji dan kada je premijer na svojoj omiljenoj televiziji, a ne na sjednici vlade, najavio eventualni odlazak gospodina Šegona. U normalnim državama bi to bila tema na sjednici vlade, a ne pred televizijskim kamerama. U poluprivatnom razgovoru. Tako je. I kaže, taj gospodin koji uživa povjerenje ministara neće više biti pomoćnik ministra. Sad se postavlja pitanje da li taj ministar uživa povjerenje premijera. I drugo, nije samo pitanje pozicije jednog čovjeka na mjesto pomoćnika ministra, nego bi se morali povezati i priču da je ministar financija predsjednik nadzornog odbora u HBOR-u. I ne može nitko prati ruku, jer toga s onim nismo znali, nismo bili upoznati i informirani. A pogotovo zbog toga što propitivanje i nedostava dokumenata, podataka koje je uprava prihoda trebala dostavljati policiji po njihovom zahtjevu, je bila blokirana očito samom činjenicom da je taj pomoćnik ministra bio nadređen kompletnom sustavu poreznog nadzora. I netko ko je vlasnik privatnih poduzeća provodi ili na vrhu je piramide koje odlučuje o predstečajnim nagodbama. Naprosto je neprihvatljivo da se to ne tretira kao najgrublji sukob interesa. Recite mi, gospodine Lesar, iz ovih vaših riječi dalo bi se naslutiti zapravo da bi aferu Šegon Milanović mogao iskoristiti za obračun sa svojim najpopularnijim ministrom, sa gospodinom Linićem. Je li moguć takav scenarij? Pa činjenica da ta tema nije otvorena na vladi ukazuje da očito ima nečega. Da li je to najava i dublje rekonstrukcije vlade, koje očito će biti sljedećih mjeseci tema velike propitivanja, ja bih rekao da je ona zapravo razotkrila potpuno jasno i javno da je unutar vladajuće koalicije, ali unutar SDP-a postoji sve više sukobljenih grupacija, da sad ne upotrebljavam riječi frakcija. Zanimljivo je to sa ljudskog aspekta. Gospodin Milanović je zapravo i javno znao reći da se u luksuznom hotelu Branka Šegona na Korčuli osjećao onako otmjeno,
da je to sjajan hotel, oni su se očito i privatno družili i sad ga se ovako odriče preko televizije. O čemu nam to govori zapravo? O karakteru ljudi o kojima razgovaramo. Ali suština je sljedeća. Prvo, dva puta do sad sam predlagao da dokazani sukob interesa bude zakonom propisani kriterij prestanka mandata izabranog ili imenovanog dužnosnika i uvijek je to bilo odbijano. Sada kod ovog slučaja vidimo koliko je to nužno još uvijek u Hrvatskoj da sukob interesa moramo tretirati kao nešto što je ne samo nedopustivo ponašanje, nego i suspenzivno klauzulu, dakle ne možeš biti. Ali postavlja se pitanje kako je moguće da on, ili tako je slučaj, netko bio i imenovan na takvu dužnost. Dakle, gdje su tu onda kriteriji antikorupcijskih mjera, a ova država, nažalost, uvijek se hvalila velikim programima borbe protiv korupcije i hapšenjima. Čini mi se da samo jedna pravomoćna presuda u velikim aferama kad je korupcija u pitanju postoji. Kad smo već kod tih hapšenja, u Remetincu je bivši predsjednik gospodarske komore, gospodin Nadan Vidošević. On tamo vrijeme provodi onako oko Čučavca, a drugi čovjek, a afere su slične, barem po težini, 30 milijuna, Branko Šegon svoje vrijeme još uvijek provodi u Banskim dvorima. Ista cifra, zapravo slična cifra, podjednako sumnjive okolnosti, jedan je dakle u Remetincu, drugi je još uvijek u zgradi vlade. Sukup interesa je sama mogućnost da netko pogoduje sebi ili sebi bliskim osobama i poduzećima. Pitanje zadovoljavanja uvjeta za dodjelu ili dobivanje kredita koji su sporni otvorila je naša zastupnica kolegica Nansi Tireli još prije dva tjedna, a to više nije pitanje promatranja sukoba interesa nego istražnih tijela. I ako državni odvjetnik želi biti vjerodostojan u svim ovim potezima unatrag 7-8 mjeseci koje provodi, onda sam očekivao da će i pitanje propitivanja ili istrage u HBOR-u biti praćeno paralelno sa svim ovim medijskim javnim napisima. Dakle, ja osobno smatram da HBOR mora biti temeljito istražen da bi se otklonila svaka sumnja o bilo kakvom pogodovanju ili ona dokazala. Ali nije gospodin Linić jedini ministar koji sjedi u nadzornom odboru HBOR-a. Sukob između njega i Marasa javna je stvar, međutim neki kažu da je to zapravo onako sukob reda radi. Kad već Maras nema nikakav utjecaj unutar HBOR-a kao član nadzornog odbora, zbog čega jednostavno ne da ostavku na to mjesto ako je nemoćan pred gospodinom Linićem? A to bi se trebali pitati njega, ali očito se radi o tome da je takva atmosfera stvorena da i ostavka može biti predmet ili potez koji bi bio sankcioniran ako prije toga nije dogovoren sa vrhom partije. Vratimo se sad na ono što ste vi sami upozoravali u nekoliko bujica u kojima ste gostovali. Zapravo jedini, među prvima ste napali te takozvane predstečajne nagodbe, smatrajući ih na neki način novom vrstom privatizacijske pretvorbene pljačke samo pod drukčijim pravilima igre. Je li nam sad nakon ove afere pomoćnik zapravo nešto jasni onaj svirepi napad na suca Mislava Kolakušića koji je zapravo očito htio samo raditi svoj posao, međutim politika se grubo umiješala u pravosuđe i nisu mu dali da neovisno obavlja svoj posao. Sad imamo situaciju da je Ustavni sud zakon i postupak predstečajnih nagodba proglasio ustavnim. Međutim, čini mi se da se ni u javnoj raspravi, ni u promatranju ocjene ustavnosti i moralnosti i poštenja takvog sustava nije vodilo računa u sljedećem. Da u svim ovim velikim postupcima predstečajnih nagodba imate jedan apsurd da se u istom postupku, u istom slučaju, istom predmetu, istog privrednog gospodarskog subjekta, veliki dio njih ujedno javlja i kao vjerovnici i kao dužnici. To je i kod grupacije EPH u pitanju. Slučaj isto. I sada kakva je pozicija ako se ista osoba, isti poduzetnik u predstečajnoj nagodbi vaše poduzeća javlja i kao vjerovnik i
kao dužnik, a slučajno su dugovi tri puta veći od potraživanja koje imate kao vjerovnik. Na taj način zapravo će barem 30 do 35 milijardi kuna biti različitih otpisivanja, brisanja, a najveću štetu će pretrpjeti oni mali i srednji poduzetnici koji nikad i nikako neće moći naplaviti. Stvarni vjerovnici. Stvarni vjerovnici, tako je. Ali čini mi se to, da je nakon donošenja tog zakona veliki broj njih namjerno ulazi u ovu dvostruku poziciju i vjerovnika i dužnika, jer je na taj način izbrisao veliki dio svojih obaveza. Izigrali su naprosto zakon. Je. Kako je moguće, gospodine Lesar, eto, ljudi danas jedva krpaju kraj s krajem. Puno im je i 100 kuna, i 200, i 1000 kuna. Kako je moguće da je neko danas u Hrvatskoj dužan gotovo 2 milijarde kuna, 1.780 milijuna, govorimo o gospodinu Ninoslavu Paviću, a da nema nikakvih posljedica, nema Remetinca. U Remetinec ljudi idu jer ne mogu platiti kazne prekršajne. A ovdje pričamo o milijardama i nikome ništa. Ako se dobro sjećam, negdje prije 6 mjeseci smo razgovarali. Rekao sam vam, Hrvatska je zarobljena takozvanom korporativnom demokracijom. To je kvazi demokracija u kojoj i stvaranju te korporativne demokracije uz interese kapitala mora biti medijski suport, medijska potpora. I kad to povežete, ono je sasvim jasan odgovor o čemu se radi u takvom slučaju. I ako se ne varam, od tih 1.700.000.000 ukupnih dugova, preko 600 milijuna su obaveze s naslova poreza prema državi. Kako komentirate, eto, mislio sam to preskočiti, ali sad ne mogu naprosto, taj sastanak u tom restoranu kada je započinjala predstečajna nagodba EPH, i kao slučajno se susretnu u prestižnom restoranu u Zagrebu premijer Milanović i njegov svjetonazorski kolega Ninoslav Pavić. Pa valjda su se stvarno slučajno sastali, ali bilo bi zanimljivo kada bi svi sudionici takvih procesa bili spremni javno progovoriti o tome i potvrditi ili demantirati. Svaki puta kada se državni dužnosnik nađe u poziciji da svojim utjecajem utječe na ponašanje svojih suradnika, uvijek je početak mogućeg i sukoba interesa i kriminala. I zato to naprosto bi trebalo izbjegavati, ili pak s druge strane ti mediji javno se moraju deklarirati čije stavove zastupaju. Dakle, neka oni javno vele da su oni zastupnici njihovih političkih, ekonomskih, financijskih interesa, tako da javno zna ko koga zastupa. Sad ćemo, dragi gledatelji, vidjeti izjavu čelnika Hrvatske udruge radničkih sindikata, gospodina Ozirna Matijaševića. Pitali smo ga što kaže i kako komentira uhićenje šefa liječničkih sindikata, čovjeka koji je također često gostovao u Bujici, koji se pravedno borio za interese doktora, koji su u Hrvatskoj ponižavani, maltretirani, nedovoljno plaćeni. Eto, doktor Ivica Babić završio je u Remetincu, dobio je 30 dana zbog utjecaja na svjedoke. Da vidimo što o njegovom hapšenju kaže njegov prijatelj i sindikalni kolega, gospodin Matijašević. Akcija za cilj ima nešto drugo, a to je onemogućiti građanske inicijative, konkretno sindikat i sindikalno djelovanje, jer ovdje ću navest primjer drugačijeg postupanja policije u slučaju Perkovića, kada je uredno dobio čovjek poziv i javio se ondje zašto je dobio poziv. Takav postupak je trebao biti, ako je riječ o ovom dijelu, i za gospodina Ivicu Babića, a ne spektakli, privođenje, premetačine, čelija i treniranje strogoće. Uvjeren sam da je to usko povezano sa djelovanjem sindikata liječnika kojemu je gospodin Ivica Babić na čelu i koji su se opravdano suprotstavili organizirajući štrajk i brojne javne istupe nepametnim, nerazumnim potezima resornog ministarstva.
Ja se sad ovdje neću praviti pametan pa vas pitati je li riječ o političkom hapšenju, nego ću konstatirati, gospodine Lesar, ovo je političko hapšenje. Pitaću vas zbog čega je došlo u ovom trenutku do tog političkog hapšenja doktora Ivice Babića. Biće veoma zanimljivo kada završe istraga i budu objavljene činjenice. Naime, tri stvari me malo čude. Tokom jučerašnjeg dana pojavila se prva informacija da se radi o ratnom profiterstvu za 60.000 kuna, onda je to navečer naraslo na 400.000, a jutro su objavili kao pouzdani izvori neke medije prije spominjanja korporacije 700.000. Ako je gospodin Bajić odlučio krenuti od ovih sitnih riba prema krupnima, one će doći na red za 120 godina. I drugi kontekst. Kažu da se to znalo, navodno, ratno profiterstvo još prije 10 godina. Svi su znali o tome sve i nitko ništa nije počinio. Vjerodostojnost državnog odvjetništva bit će dokazana ako pokrene kazneni progoni protiv onih koji su znali, a ništa nisu napravili. I treće, završno, ako se ne varam, 11. veljače ove godine državnom odvjetniku ističe mandat. To je vrlo zanimljivo, ali zanimljivo je i da je gospodin Babić otišao u Remetinec zbog tobožnjeg mogućnosti utjecaja na svjedoke. Kako čovjek 10 godina nije utjecao na svjedoke, sad u sljedećih 30 dana bi mogao utjecati? Je li to samo izlika da ga se skloni i da se primiri doktore? Doktori, nemojte sad izdat svog šefa, budite i dalje principijelni u sukobu s vladom. Izbjegavanje utjecaja na svjedoke ili sprečavanje utjecaja na svjedoke i sprečavanje, postoji opasnost od bijega, uvijek su razlozi koje sud koristi kad određuje taj pritvor. Nadam se da i kolege iz sindikalnih središnjica zbog najave generalnog štrajka neće imati slične posjete. Kako to, a o tome je pričao i Matijašević, da recimo Josip Perković kada je uhićen nije bio pritvoren, imao je tobože neke zasluge u stvaranju Hrvatske pa su imali drukčiji tretman prema njemu. Eto i gospodin doktor Ivica Babić je bio u Domovinskom ratu, imao je i on neke zasluge u toj borbi, međutim na njega se išlo s lisicama. I slučajno su se tamo našli novinari da naprave fotografije. Demonstracije sile, ništa drugo. Gospodine Lesar, bojite li se vi da bi zbog svojih aktivnosti ili vi ili netko vama blizak iz vaše organizacije političke mogao biti kad tad, kada stanete nekome na žulj, žrtva ovako jednog političkog progona? U kom smjeru ide Hrvatska? Ja se prvo ne bojim, ali u zadnjih godinu i pol u tri navrata je policija primila anonimne prijave i optužbe protiv mene. Izvršena je kriminalistička obrada nadamnom. Teškom mukom došao sam i do službenih odgovora o rezultatima tih kriminalističkih obrada. S obzirom da su europski izbori jako blizu, očekujem da će nekoliko narednih mjeseci diljem Hrvatske policijske uprave zaprimati nove prijave protiv mene. Ali stranka zato ide na 11-12%. Pa vjerojatno i policajci koji vrše te istrage nas simpatiziraju onda. Jučer je i vas na neki način u onom nastupu koji ste već spomenuli premijer Milanović indirektno nazvao probisvjetom. Jeste li vi probisvjet, gospodine Lesar? Ja se u političkim govoru ne služim žargonom zagrebačkog frajera s špice, pa onda neću to čak ni komentirati. Kad već spominjete zagrebačkog frajera, ja ću sad opet biti, kako me on i nazvao, trač novinar. Je li ta njegova nervoza samo posljedica stanja u državi koje je katastrofalno ili možda on ima i nekih svojih privatnih problema koje misli, kako čujem, rješavati nakon ovih europskih izbora što ste ih najavili, pa je možda zato tako nervozan kad javno nastupa i privatizira, zapravo zloupotrebljava tu poziciju, nastupa kao premijera, nervozan je radi drugih stvari. Jednu veliku vijest, kako čujem, objavit će nakon euroizbora javnosti. S obzirom da je riječ o privatnoj stvari, ne bi sad komentirao, ali odakle ta nervoza? Ja u privatnost neću ulaziti. Ne radi se o posebnoj nervozi, on je takav naprosto. I on u takvim nastupima zapravo pokazuje pravoga sebe.
kad nije takav, onda glumi. On ne trpi nikoga. Ni političke istomišljenike, ni političke suparnike. On kao da se pita što će meni ovakav narod. Istina, narod se pita što će nama ovakav premijer, ali što ćemo. Gospodin Lesar, mogu li ovakvi uvredljivi tonovi, pa i prema vama, utjecati na to da recimo promijenite neka svoja stajališta oko ustavnih promjena? Ustav nije vlasništvo ni SDP-a ni premijera i osobni napadi takve vrste etiketiranja neće promijeniti moj stav prema Ustavu, jer to je ipak prevažna stvar da se zbog toga rukovodim. Dakle, stavovi oko potrebnih ustavnih promjena u dijelu referendumskog odlučivanja ostaju isti, a javnosti uvijek treba prepustiti da ocjeni da li je nečije ponašanje primjereno ili ne. Ali da mogu utjecati na način dogovaranja, to da, jer kad imate posla s takvim čovjekom, onda se uvijek morate zapitati što je sutra na redu. Kakva je razlika, vidite, to oko tih ustavnih promjena dosta je ljudima malo onako nejasno. Kakva je razlika, sad ću spomenuti dvije opozicijske stranke, Laburiste i HDSSB. HDZ je rezolutno rekao da neće podržati ustavne promjene i to nije, baš može nije, se dogoditi da, bilo je dakle nećemo pa hoćemo pa eto sad stvar ide kako ide. Međutim, dajte mi komentirajte ovu neodlučnost HDSSB-a. Kakva je razlika između vas i njih? Pa najveća razlika je u tome da ono što smo zajedno izdogovarali do sredine prosinca, mi stav nismo promijenili. Koji su njihovi novi predlozi, meni su potpuno nepoznati, jer oni to službeno nisu dostavili ni ostalim partnerima, ni Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav u okviru kojeg se vodi priprema za ustavne promjene. Kad to dođe, onda ću moći vidjeti koje su to razlike. Nama je bitno da doista pitanje referendumskog odlučivanja bude regulirano na način da se ne može zloupotrebljavati od nikoga, ni od izvršne, ni parlamentarne vlasti, ali ni onih koji bi eventualno drugačiji način pokušali zloupotrebiti referendum. Javna rasprava je bila o dva osnovna moguća modela pravovaljanosti referenduma. Da li primjenjivati da je pravovaljana kad se računa kvota izlaznosti ili kvota prihvaćenosti nekog prijedloga. Javna rasprava je pokazala da za ovaj drugi model kvote prihvaćenosti je većine i ustavnih stručnjaka i civilnog sektora. U kom smjeru dalje će to ići, ne znam, niti me zanima. Nama nije više prioritet nastavak razgovora o ustavnim promjenama, barem ne tako dugo dok Sabor konačno ne odluči oko ovih 650.000 potpisa za referendum koji su prikupljeni, a odnosi se na prava nacionalnih manjina u upotrebi jezika i pisma. Odluku moramo donijeti, ne smije se odugovlačiti i ne smijemo se više dozvoliti da premijer svojim izjavama viče da tog referenduma dok je on premijer neće biti, jer nije na njemu da tome odlučuje. O tome može odlučiti samo Sabor i to na način ili da referendum raspiše, ili ako postoji sumnja u ustavnost pitanja da se obrati Ustavnom sudu. Treće nema. To će biti jedna od tema sljedećih bujica, kada će mi gostovati čelnici Stožera za obranu hrvatskog ukora, pa i jedan vaš laburist, Vlado Iljkić, za one koji ne znaju, on je član laburističke stranke. Malo bih se zadržao na ovome oko HDSSB-a. Neki kažu da su oni onako da koketiraju sa SDP-om i sa Milanovićem zbog toga jer se boje jedne istrage koja se protiv njih vodi, a riječ je o istrazi teškoj više od 3 milijuna kuna, gdje se na županijskoj razini, gdje je osobno zapravo formalni predsjednik stranke, dakle je involviran u tu cijelu priču, boji se kaznenog progona, pa kroz ustavne promjene možda nastoji biti kooperativan sa Milanovićem. Što kažete na takav način funkcioniranja političke scene? Pa vrlo kratko, to je kao da idu po šoru i pjevaju, ja se konja bojim.
Ali dobro, njih dvojica imaju slične privatne probleme, da sad opet ne pričamo o privatnim problemima. Jedan trči za glumicom pa mu ova pobjegne, drugi za nekakvom pjevačicom, ali eto, dragi gledatelji, ovo je ozbiljna politička emisija, pa nećemo o tome. Možda je najbolje da... Eto, onda sam ja bez brige, ja više ne mogu trčati. Da, ja to nisam rekao, dobro. Sad, eto, malo ovako ležerno, pa je možda baš najbolje vrijeme za reklame. Slavonsko pivo, napravljeno od Slavonije. Eto nas natrag u studiju 4 Osječke televizije. Dragi gledatelji, pratite Bujicu uživo. Gospodine Lesar, laburisti su jedan filmić pripremili koji se može vidjeti na YouTube-u, koji govori o dosljednosti premijera kada je u pitanju zakon o radu. Mi ćemo vidjeti samo jedan dio, dvije izjave našeg premijera, vidjet ćemo nešto više o njegovoj dosljednosti. Što je o zakonu o radu govorio, čini mi se, u veljači 2012. a što sada, u siječnju 2014. godine? Zakon o radu je duboki društveni ugovor. Prije 10 i više godina ona vlada koju je vodio SDP, koalicijska vlada koju je premijer bio Ivica Račan, mijenjala zakon o radu i u pregovorima s međunarodnim financijskim institucijama. I kritizirana je, tko zna, da li s razlogom, povijest će utvrditi da je to neoliberalni zakon kojim su izdani radnici, i tako prošlo je 10 i više godina. Danas ponovno vidimo da iz reda neoliberalnih političara, ekonomista, bankara, dolaze opet zahtjevi, doduše malo neodređeni, da se ponovno mijenja zakon o radu i da se radnička prava smanjuju. Čujte, mi to nismo najavili u našem izbornom programu, mi o tome ne govorimo, ako ima nešto konkretno citirajte, neka svi čuju. Mi o tome u ovom trenutku ne razmišljamo. Ja ću reći i nešto više. Mi o tome uopće ne želimo razmišljati, jer naglašavam, zakon o radu je društveni dogovor, dubok. On nije samo slovo na papiru. Postoje neke odredbe oko kojih ćemo se i vi i ja složiti da možda nisu najracionalnije. To misle i sindikati danas. Ali ovo drugo, kad jednom krenete rezati, nećete nikada stati, jer u očima neoliberalnog poduzetnika, dakle onoga koji gleda samo profit, a ne društvenu odgovornost, idealno je stanje u kojem nema nikakve obaveze. E gledajte, kada govorimo o zakonu o radu, ako ga već ističete ovdje kao nemrzu, kao veliku prijetnju, pa dajte recite što smo to rekli mijenjati u zakonu o radu. Po mom dubokom uvjerenju, ne. Možda produljeni rok primjene kolektivnih ugovora. Paradoksalno, oko toga se hrvatska javnost podijelila. Skoro se referendum organizirao. Danas sindikati zauzimaju racionalnu poziciju. Pored toga, ne znam, recite vi šta smo mi to rekli. Dakle, nemojte pretjerivati, to vas jedino molim. Što se tiče vaše kritike na naš stav oko zakona o radu, moram priznati da ste djelomično u pravu. Da, ja to jesam potpisao, ne prvi, nego vjerojatno zadnji, i radi toga sam bio kritiziran, s pravom. Dakle, radilo se o jednom prilično nasilnom pokušaju tadašnje vlasti, ali to je sad teško objašnjavati, da se stvari preko koljena slome. Mi o ovome razgovaramo već više od 10 godina. Dakle, odluka je bila politička, vrlo otvoreno. Za razliku od vas, ja to mogu priznati, odluka je bila politička. Je li bila najmudrija? To je pitanje. Međutim, sad se vraćamo na isto. Dakle, hoćemo li to podržati ili nećemo? Ne radi se o radikalnim rezovima. Radi se o malim promjenama koje nam trebaju, koje su u općem interesu. Treba li ovome komentar? Čovjek je 2012. bio kritičar liberalnog kapitalizma, sada je postao zagovornik. Ono pitanje, čini mi se, onaj odgovor na prvo pitanje, to je bilo vaše pitanje u Saboru, ako me pamćenje dobro služi. 2012. kad je bila rasprava o proračunu za 2012. i evo, čuli ste odgovor premijera, dakle nikakvih promjena zakona o radu neće biti, jer to nije dio plana 21. Sada Sabor ipak idući tjedan će očito raspravljati
o novom predlogu zakona i radu, ali ono što je premijer sam sebe ili sve nas u Saboru pitao u utorak, da li je to bila mudra politička odluka kad je 2010. potpisao zahtjev za referendum zbog zakona o radu. Da, to je bila njegova mudra politička odluka jer time prevario birače i na toj prijevari dobio veliki dio glasova na tim izborima. Da odmah budemo na čisto, i on to radi u sračunato. Nije on ništa pogriješio. Znači vi ga nazivate prevarantom? To je bilo sračunati marketički potez napravljeni, dodvoravanje, iako se očito tad znali da će zapravo raditi ovo što sad rade od ovom zakonu. I dokad će narod trpiti takve stvari? Dok bude medija koja će skrivati istinu. Hoće li se dogoditi generalni štrajk? O tome, nažalost, ne znam. Dobri ste sa sindikatima. Je, ali ne odlučujemo mi u Hrvatskim laboristima, ni ja osobno. Čekamo odluku sindikalnih središnjica. U ponedjeljak u 12.30 na sjednicu kluba našeg zastupnika dolaze sve sindikalne središnjice da prezentiraju svoje stavove o zakonu o radu. Mi ćemo im prezentirati naše i onda ćemo čekati dalje njihove odluke. Gospodine Lesar, agencija Standard & Poor's smanjila je dugoročni kreditni rating Hrvatske sa BB+ na, čini mi se, BB. Analitičari kažu da smo jedina europska zemlja koja sigurno neće izaći iz recesije. U kom smjeru idemo? Eto, ne znam, čak i sa Jadrankom Kosor vlada je imala gospodarski rast od 2%. Sa gospodinom Milanovićem samo padamo. Kad su pitanje ove agencije i rejtinzi koje one određuju, ja ih nikad nisam ozbiljno podrazumio, iako one jako puno utječu na raspoloženje financijskog tržišta i kamate kojim se neko ko se zadužuje, jer su te agencije često u funkciji reketarenja i javnih poduzeća, ne samo u Hrvatskoj, nego općenito, a i nekoliko velikih afera koje su izbrale oko njih su to dokazale. Meni je bitno da ljudi pitanje rejtinga države, javnih poduzeća, svojih poduzeća i svojih plaća, nažalost, svaki dan osjećaju na način da ta kuna koju dobi svaki dan sve manje vrijedi, da sve manje robe i usluga za njom mogu kupiti. A recite mi, šta je s tim drugim mirovinskim stupom? To onak ljude zanima, ali dajte, nemojte mi to akademski, onako vi laboristički, običnim rječnikom nam to objasnite. Neki kažu da je to zapravo prijevara kojom će se samo računovodstveno smanjiti javni dug Hrvatske. Možemo li ovaj trik vlade koji je sada na dijelu oko drugog mirovinskog stupa nazvati prijevarom? Ne do kraja prijevarom, nego trikom. Dakle, drugi mirovinski stup izazvao je ovih dana veliki interes velikog broja građana jer su mediji danima prenosili informaciju o mogućnosti da vlada uzme novac iz drugog stupa i prebaci u proračun. Dakle, radi se o 80.000 osiguranika koji su ušli u drugi mirovinski stup jer su morali po zakonu ući, iako je o tom istom zakonu pisalo da oni nemaju pravo na mirovinu iz drugog mirovinskog stupa. I to piše u zakonu još od 1998. godine. To su svi oni koji u mirovinu idu pod posebnim propisima ili imaju beneficirani staž. To činjenicu nikad niko njima nije objasnio. Dakle, oni su plaćali 5% drugi mirovinski stup, vatrogasci, policajci, vojnici i druge profesije gdje je priznati beneficirani staž i mislili su doista da će dobivati mirovinu iz drugog stupa. Ne, cijelo vrijeme u zakonu postoji odredba da u trenutku njihovog odlaska u mirovinu se novac prebacuje u generacijsku solidarnost. S obzirom da su mirovinski fondovi 2/3 svog investiranja ulagali u državne obveznice, vlada jedino može sad napraviti to, jer tog novca nema u skladištu u blagajni, da će za 3.200.000.000 od njih povratiti svoje obveznice kao bezvrijedne papire, strgati i baciti u koš. To je računovodstven potez kojim će se samo smanjiti javni dug države, ali neće biti svježeg kapitala. Ne znam da li imamo na liniji kolegu Gordana Malića, slobodnog novinara. Još uvijek nije na liniji. Dragi gledatelji, evo, režija će kroz neko vrijeme na liniju dobiti Malića, pa ćemo otvoriti još najmanje jednu aferu u ovoj emisiji. Volio bi da to i gospodin Lesar komentira. Gospodine Lesar, Srbija, eto, čitam, se hvali s razlogom sa investicijama. Jedan arapski fond u projekt Beograd na vodi
ulaže više od 3 milijarde dolara. Zašto u Hrvatskoj nema takvih investicija? Vjerojatno je puno razloga pitanja. Jedan od toga je što Hrvatska često mijenja porezni sustav, što je korupcija izuzetno razvijena bila, što je državna uprava izuzetno spora, što država nema strategiju razvoja i industrije i poljoprivrede i turizma, dakle da bi svaki investitor znao što će država za sljedeći 4, 5, 10, 15 pa i 20 godina stimulirati, poticati, štititi. Ali po meni je veliki razlog u tome što je Hrvatska se okrenula isključivo prema Europskoj uniji, smatrajući da samo s tog područja može primati ozbiljne investitore. Sramežljivo iz povijesno-ideoloških razloga se nisu usudili ni jedna vlada do sad ozbiljnije ući u razgovore, pregovore i privlačenju investitora iz Rusije, Kine i Indije. Osim Stipe Mesića. Da, ali on je bio u izvršnoj vlasti, on da. Je govorio o tome, ali doista nitko. Hrvatska danas nema politiku ni prema Moskvi, ni Pekingu i svim velikim azijskim državama koje imaju ogromnu količinu kapitala koje mogu investirati, ali mi naprosto s njima ne znamo poslovati. Mi smo se okrenuli prema Briselu kao jedinom lučonoši, smatrajući da će Europa investirati u Hrvatsku, neće. Vi to zapravo započinjete kampanju za europske izbore gdje će laburisti, vjerujem, i ovaj puta biti pomalo euroskeptični. Ne, ja samo prikazujem činjenicu da države koje imaju svoju gospodarsku politiku, recimo poput Slovenije, ima izuzetno dobru gospodarsku suradnju, recimo sa Rusijom, i Rusiju ulažu ogromni novac u Sloveniju. Ne vidim razloga zašto bi se Hrvatska treba bojali. Jedno, ako neko još ne zna, da su i Rusi davno skinuli crveno petokraku, pa se zbog toga plaši. Da. Mislim da je na liniji kolega Gordan Malić. Gordane, dobro večer. Dobro večer. Evo jedan primjer, gospodine Lesar, da vidimo kako se to sa investicijama u navodnim znacima radi u Hrvatskoj. Gospodine Malić, kako komentirate uhićenje čelnika rumunjske tvrtke Ferrovijar Gruja Stojice? Je li hrvatska vlada zapravo znala za istragu koja se protiv njega vodila u Bukureštu? Hrvatski mediji su znali. Doista bi bilo čudno da je vlada znala nešto manje od onog što je objavljeno u hrvatskim medijima. Ali u posljednjih dana se vidim spominje opcija korištenja tajnih službi u svrhe business intelligence-a, pa su mnogi navodno su se začudili činjenici da tajne službe nisu bile angažirane kod provjere partnera iz Rumunjske. Međutim, ja mislim da je to dosta pretenciozno i nepotrebno. Dovoljno je bilo pogledati državnu televiziju rumunjsku na kojoj se povremeno pojavljivao rumunjski predsjednik Traian Bașescu u funkciji, ja bih rekao, istražitelja koji je de facto i pokrenuo istragu lani protiv Ferrovijar grupe, zatraživši djelovanje rumunjskog USKOK-a zbog činjenice da postoji sumnja u pranje novca, davanje mita. Gospodine Malić, recite mi, pa prevare i tako dalje. Da. Dakle, mislim, nije trebalo slati tajne agente, niti raditi velike analize, dovoljno je bilo pratiti hrvatski tisak i povremeno slušati šta govore visoki dužnosnici rumunski. Ali čuli smo šta kaže visoki dužnosnik Hajdaš Dončić, koji ona jednoj polemici sa premijerom na vladi kaže, pa ne znam, nemam pojma ovoga, pa kakve to ministre imamo? Ma ne znam, to je smiješno, mislim, Indeks je objavio već odmah, ja bih rekao, još kod prvog potpisa ponude, mislim da je to bio lipan 2013. godine, mali portret ovoga Gruje Stojice u kojem je stajalo da on je jedna poslovno vrlo kontroverzna osoba čije se poslovne i druge dubioze istražuju na više razina, od porezne do navodno kriminalne. Dakle, odmah, praktično nakon potpisivanja ponude, osvanuli su članci u hrvatskim novinama, a u Rumunjskoj su se oni objavljivali mjesecima, a i godinama prije toga. Dakle, gospodine, ja mislim, Malić, da je riječ o nepolitičkom skandalu. To je naprosto kulturni skandal da se nadležni ministar koji zavlači 3.500 zaposlenih u HŽ Cargu i njegov nadređeni premijer cerekaju, dogovore o sudbini tog poduzeća i smijavaju se na račun partnera koje su oni doveli u Hrvatsku.
E pa to sam vas htio pitati, oprostite, tko je doveo Rumunje u Hrvatsku? Je li istinita informacija da iza svega stoje gospodin Tin Nujić, suprug Milanovićeve rodice Angele Milanović i čovjek koji je vodio kampanju doktora Ive Josipovića? Da, to smo mi objavili prije nekoliko mjeseci. Dakle, ja sam za Indeks razgovarao sa vlasnikom firme Rizol, Tinom Nujićem, koji predstavlja rumunsku tvrtku Ferrovijar, i koji mi je rekao da, da sa rumunskim Ferrovijarom gaji odnose barem nekoliko godina, s tim što je s njima potpisao ugovor u 5. mjesecu 2013. Dakle, mjesec dana prije potpisivanja ponude, Ferrovijarove ponude za preuzimanje 75% dionica HŽ Carga, odnosno mjesec dana prije nego što je vlada priznala formalno odnose sa Ferrovijarom. Zanimljivo je da je prije neki dan glasnogovornica Ferrovijara izjavila da ona, da Ferrovijar sa vladom, hrvatskom vladom pregovara godinu dana. Dakle, još od siječnja 2013. što nas dovodi do zapravo možda najveće kontroverze u cijeloj toj priči, a to je zbog čega je hrvatska vlada odbila prvu ponudu. Evo sad ćemo vidjeti, gospodine Malić, imamo jedan faksimil, molim režiju da nam pusti dokument. Riječ je o pismu namjere češkog AVT-a, čiji je vlasnik jedan od najbogatijih Europljana, Zdenek Bakala. Riječ je o čovjeku koji je među prvih 10 na Forbesovoj listi najbogatijih. Recite mi, gospodine Malić, zbog čega vlada zataškava taj iskazani interes AVT-a? Pa, ja sam objavio na Indeksu pismo namjere AVT-a iz kojeg se vidi da je i u listopadu 2012. godine proveden due diligence između AVT-a i HŽ Carga. Dakle, očito je bila riječ o pozivnom natječaju 2012. godine na koju se javilo nekoliko ponuđača, neki su i odbili, talijanski, austrijski i tako dalje. Ostao je AVT, češki AVT sa ponudom, evo možemo pročitati, samo pri ruci imam, pa pročitati samo dio te ponude, koja je po meni zapravo daleko ozbiljnija, jer osim gotovine koju ne posjeduje vlasnik Ferrovijara, AVT je ponudio cijeli jedan razvojni paket za hrvatske luke, garantirao je temeljito restrukturiranje kompanije uz zadržavanje maksimalnog broja ljudi, dakle gotovo svih ljudi, promjene tokove roba, odnosno da prebaci dio svog prometa roba iz Trsta u Riječku i Luku Ploče, oko 5 milijuna tona roba, što bi značilo da bi HŽ Cargo konačnici imao 16 do 18 milijuna tona roba, što bi mu garantiralo punu zaposlenost. Dakle, ne bi trebalo otpuštati radnike. Dobro, dakle, dalje garantirao modernizaciju mobilnih kapaciteta, aranžmane sa tvrtkom Đurom Đaković i tako dalje i tako dalje. Vlada krije ove dogovore sa AVT-om, od kojih je misteriozno odustala nakon što je pronašla rumunjskog partnera. Imamo sad i drugi dokument. Da. Koje je dovela agencija koja radi PR za SDP. Da. Dakle, ja mislim da bi u svakoj normalnoj državi na znak, na činjenicu da je partner HŽ, potencijalni partner ili nesuđeni partner HŽ Carga umješan u davanje mita u Rumunjskoj, svatko normalan pomislio da je bila riječ, da je bilo riječi o davanju mita u Hrvatskoj. Pa, ali, ali to se ne istražuje, Babića se hapsi. Na sjednici vlade. Gospodine Maliću, pustit ćemo sad još jedan dokument. Dokument iz kojeg će se vidjeti kako je Siniša Hajdaš Dončić praktički zabranio upravi HŽ Carga sklapanje bilo kakvih ugovora bez prethodnog odobrenja Rumunja. To je ugovor potpisan u srpnju 2000... Ne, ugovor. To je zapravo nalog ministra Hajdaša Dončića upravi HŽ Carga da ne donosi nikakve značajnije transakcije i poslovne odluke do privatizacije HŽ Carga. Dakle, praktično ih je 7 mjeseci učinio imobilnim. Zamrznuo je svaku važniju poslovnu aktivnost. Pa i da su manje nesposobni nego što, manje kako rekao, sposobni nego što jesu, ne bi uspjeli poduzeće izvući iz bankrota jer su im naprosto ruke bile vezane odlukom ministra. Ovo je dokument koji, ja ne znam kakva je njegova stvarna pozadina, ali on poslovno krajnje nelogičan. Mislim da je doveo u konačnici do stečaja HŽ Carga, do predstečaja HŽ Carga
jer se nekoliko mjeseci nakon ovoga HŽ Cargo našao poslovnoj poziciji da mu je, da su mu ukupna dugovanja i dugovi veći od 51% ukupnog kapitala, dakle stekao je sve uvjete za stečaj. Time želim reći da je Hajdaš Dončić zajedno sa premijerom Milanovićem neposredno odgovoran za sve što će se dogoditi sa HŽ Cargom u idućem razdoblju. Hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Svako dobro pozdrav. Gospodine Lesar, hrvatskoj vladi ovoj sada nije valjao čovjek s Forbesove liste najbogatijih Evropljana. Međutim, valjao im je tip koji okolo nudi mito. Međutim, oni kažu da nisu znali. Iz ovoga što je otkrio gospodin Malić, ispada da su itekako znali. Kako vi komentirate cijeli slučaj? Svaka ozbiljna vlada, kada prije no što započinje bilo kakve pregovore s potencijalnim investitorima na teritoriju svoje države, od svoje obavještajne službe zatraži kompletnu provjeru. Ako to u ovom slučaju nije bilo napravljeno, onda svi u Hrvatskoj imaju pravo na opravdanu sumnju u nečasne namjere onih koji su na bilo koji način sudjelovali u procesu odlučivanja. Treba li Siniša Hajdaš Dončić biti smijenjen zbog ovog skandala? Sasvim je jasno da zbog toga neće biti smijenjen, ali da bi ministar morao odgovoriti na veliki broj pitanja i objasniti ove dokumente, to sigurno. Sad ćemo, kao što je to i običaj u Bujici, pustiti možda dva pitanja ili tri naših gledatelja. Uživo smo dakle na broju 031 400 022. Možete, dragi gledatelji, postaviti pitanja predsjedniku Hrvatskih laburista gospodinu Dragutinu Lesaru. A eto, pitanje za vas, gospodine Lesar, koje nam je došlo mailom, malo smo se odmaknuli od ovih tema. Kako vi, kao čovjek koji je u Saboru ušao sa liste HNS-a prvi puta, komentirate ovaj sad raskol koji se događa u toj stranci i najave o povratku gospodina Čačića u politiku? Nikako. Jednoj i drugoj frakciji želim puno sreće, naročito ovaj vikend. Neki kažu da vam ide na ruku ovo što se događa tamo. Mislim, laburistima. Oni se svade, raskolit će se, a Lesar i laburisti pokupit će vrhnje. Pa mi ćemo im pomoći u tome. Imamo gledatelja na liniji. Dobro večer, vi ste u Bujici. Dobro večer. Izvolite, odakle nazovete? Dobro večer. Dobro večer, još jedan put. U eteru ste. Ja iz Zagreba. Eto, dobro nam došli u Bujicu. Imate, pretpostavljam, pitanje za gospodina Lesara. Pa gledajte, imam jedno pitanje. Imao bi pitanje da li je gospodin ministar unutrašnjih poslova Ostojić potvrdio je na druženju za pravoslavni Božić da je Hrvatska u naletu titoističkog fašizma. Naravno, dokazi su Francišković, Šegon, Babić, a ipak se zaobilazi Dragičević i Zine, Mesić, kadrovska korupcija koju provodi Milanović, to je guverner Hrvatske narodne banke, Agencije za državnu imovinu, Croatia Airlines, a sada vidim da je to isto se događa i sa HŽ Cargom. To je jedan prava titoistički fašizam pod naletom i Hrvatska danas. Hvala vam lijepa na komentaru. I to je tek početak. Hvala vam lijepa na komentaru, gledajte nas i dalje. Gospodine Lesar, dajte komentirajte ovo, evo, afera za aferom, tako smo i počeli emisiju danas kroz onaj prilog. HDZ imao puno afera, ali bome ovi da su 8 godina na vlasti, dostigli bi ih. Ja, sve zavisi od tome dokle, koliko još toga ima da se ovo može. Jedna konstanta je, 99% afera otkrili su mediji, držali dovoljno dugo da se morala umiješati istražna tijela i istrage provesti. To je najžalosnija činjenica, dakle, da ni jednu veliku aferu zapravo nisu otkrili istražna tijela, nego uvijek je prvo išla kroz medije. E sad, da li dio medija sudjelovalo u svemu tome ili ne, neću dalje u to ulaziti,
i tako dugo dok velike afere neće biti otkrivane od istražnih tijela, a mediji saznali za njih kad počinju hapšenja, neće biti dobro. Imamo još jednog gledatelja ili gledateljicu, ne znam, na liniji. Dobro vam večer u Bujici. Alo? Dobro večer, u eteru ste, izvolite. Alo, dobro večer, dobro večer. Zanima me kako se nije oporba očitovala, odnosno javila, ako je već se znalo, novinari su znali, pa morala je znati oporba za te nečasne radnje kupca HŽ Carga iz Rumunije. Dobro pitanje, evo gospodine Lesar, vi ste isto oporba, vi ste se očitovali. Naravno, pa tokom jučerašnjeg dana čim se čulo, vidjelo i potvrdilo te sumnje koje su bile prisutne, naš zastupnik Mladen Novak u Saboru je zatražio pauzu da bi se mogli očitovati tome, dobili 5 minuta govora i bio je jasan u poruci prema premijeru da resorni ministar zbog tih propusta i gafova mora biti smijenjen. Nažalost, da li su gledatelji, odnosno građanstvo, moglo to vidjeti i čut, nek prosude sami, ali to je jest bio predmet očitovanja jučer. I eto, primit ćemo, vidim da je zanimljivo, ljude zanima gostovanje gospodina Lesara. Izvolite, imamo opet poziv, dobra vam večer u Bujici. A, dobar večer. Odakle nas zovete? Ja zovem iz Zlatara, inače mi se iz Zagreba malo se doselili u Zlatar. Iz Zagorja. Je, iz Hrvatskog Zagorja. Lijep pozdrav Hrvatskom Zagorju. Gospodin Lesar je ovdje da odgovori na vaše pitanje. Evo, samo malo, Hrvatsko Zagorje, gospodin Vujanac, mi svi navijamo za vas i pratimo vas na Facebooku i imate našu potporu i svi vas jako volimo, ali nemojte mi to gospoda Dončića tak sad odmah mahnuti. Evo, mi Zagorci smo jedno dočekali da nam radi ceste, malo je počelo asfaltirati. Pa dajte ga bar sredite onda kad asfaltira ceste. Pa gledajte, nek se drži cesta, nek pusti pruge na miru, o tom se radi. Bravo, je. Evo ništa, jedan samo. Hvala lijepo, gospod. A mi kak Međimurci bomo vas podržali, Zagorce, u tome. Da, mi Zagorci smo uvijek s Međimurcima bili dobri. Ne znam imamo li još, pustit ćemo još jedno pitanje, ali imamo i pitanje iz Splita koje je došlo mailom. Gospodine Lesar, kako bi laburisti smanjili deficit za 3 milijarde kuna? Eto, sad došli smo i do tog pitanja. Vratili zdravstveni doprinos 13 na 15%. Pozvali Hrvatsku narodnu banku da dio ogromnog kolača financijskog koji njima ostaje ide u državni proračun. Drugi stup mirovinskog reorganizirali tako da on postane dobrovoljan, ko želi ostati neka ostane, a ostale prebaciti u generacijsku solidarnost jer bi time oni imali veće mirovine, a država ne bi 5 milijardi iz svog proračuna trebala sufinancirati mirovinski fond. To je nešto malo više od 3. I mislite li da je ovaj posjet gospodina Linića Briselu zapravo da će on donijeti nešto dobro Hrvatskoj ili da je to samo, da su to samo onako konzultacije podređenog nadređenima? Ja mislim da prije kraja ožujka mjeseca neće biti jasno u kojim smjerovima će se sve ići, koje promjene još tu budu napravljene. Ovaj prvi draft informacija koja je ministra javno obznanio nakon posjeta Briselu su tek naznake u kom smjeru bi se moglo ići. I ukoliko dođe do onog generalnog štrajka koji smo spominjali, ukoliko eto uhapse još kojeg sindikalnog čelnika, ne znam, Matijaševića ili nekog trećeg, može li se u Hrvatskoj očekivati grčki, ukrajinski scenarij? Biću iskren, hrvatsko društvo, hrvatski ljudi toliko su duboko podijeljeni na ideološkim, svjetonazorskim temama da ove socijalne teme, životne, egzistencijalne, ne utječu na njihovu spremnost za iskazivanje nezadovoljstva i zahtijevanje prema izvršnoj vlasti bolje poteze, jer je ljude jako lako ideologijom zavarati, prevesti ih u potpuno drugom smjeru promišljanja s njihovih interesa i političkog odlučivanja. Tako da bojim se da bi prije ti scenariji mogli biti povodom
bit ću banala do kraja, neke nogometne utakmice ili seoske pijanke, nego ovakvih ozbiljnih tema. Da, bliže nam je zapravo možda ukrajinski scenarij, jer tamo ima ideologije, nego grčki gdje je socijala u pitanju. Ukrajina bi nam svima morala biti jako dobro upozorenje u što se neke stvari mogu pretvoriti, odnosno koliko je mala točka, crta, razdjelnica između pokušaja vlasti da silom pritisne i spremnosti, hrabrosti, odlučnosti ljude da uzvrate. I za kraj vrlo kratko pitao sam to i profesora Banca u prošloj emisiji, kako komentirate, ne mogu to drukčije nazvati nego bedastoću, da čelnica Hrvatske turističke zajednice, gospođa Mary Matešić, u jeku krvavih sukoba u Kijevu promovira hrvatski Jadran i turizam. Žalosnije je tome da hrvatska diplomacija do sad se nijednom nije oglasila o događajima u Kijevu. Pametnom dosta. Gospodine Lesar, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve i za danas. Pratite i dalje Bujicu na svih naših 8 televizija. Doviđenja.